Konferencija Obrazovanje i rad održava se danas i sutra. Konferenciju zajednički organiziraju Veleučilište Vern, Sveučilište u Zagrebu i Hrvatska udruga poslodavaca, a zemlja partner je Izrael. Opširnije Sandra Leskovar. Svi sudionici konferencije složni su u jednom, nužne su promjene u obrazovanju i jača komunikacija između obrazovnog i gospodarskog sektora. Ministar poduzetništva i obrta Darko Horvat ističe kako u ministarstvu imaju pripremljene investicije iz kojih se vidi koja će zanimanja biti potrebna u skoro vrijeme, te smatra: identificirati moramo što nam realni sektor treba, a onda kurikulume prilagoditi tome što je u ovom trenutku potrebno realnom sektoru. Predsjednik HUP-a Davor Majetić ističe da imamo strukturnu nezaposlenost gdje ljudi koji su završili obrazovanje imaju vještine koje danas nikome ne trebaju na tržištu rada, te ističe: mi moramo početi razgovarati, mi moramo početi jedni druge slušati, surađivati zajedno i na kraju krajeva imamo isti cilj, da u ovoj zemlji živimo bolje. Znači, poslodavci žele imati kvalitetno obrazovanje jer nam ti ljudi koji dolaze na tržište rada stvaraju konkurentnost i u Hrvatskoj i van Hrvatske. Izrael je zemlja partner ove konferencije i u samom je vrhu svjetskog poretka u tome kako se usklađuje tržište rada s potrebama gospodarstva, a izraelski gosti koji će nastupiti na konferenciji praktički utjelovljuju poveznicu između obrazovanja i tržišta rada. Branko Štefanović, predsjednik Upravnog vijeća Veleučilišta Vern, nada se da će ova konferencija pronaći rješenje. Kako zapravo da konačno obrazovanje isporučuje na tržište rada one kadrove koje gospodarstvu trebaju. Dobrom suradnjom između ostalog i s obrazovnim sektorom izraelsko gospodarstvo naraslo je 100 puta u 68 godina postojanja. Možemo li dio mehanizama primijeniti na Hrvatsku?